u Bosni, na obroncima Kozara. Evo, sve sam to sadio, sve te voćke, eto, sišle na put već. Da. Lako, idemo tamo prema izvoru da vidimo je li točak još uvijek hladan, ko što znamo da je bio. Ajmo probati, pogledati. Peri ruke, umiji se malo. Ja sam znao koseći ovdje ručnom kosom, tu gore na ovom brdu, doći u sred ljeta i iz ovoga kvarta uzeti vodu i po sebi posut, nisam se nikad se nisam prehladio, nikad mi problem nije bio u pozime, napit se ove vode, ovo je prirodni izvor. I evo djeda tolike godine ima, zna da nikad nije presušio. Imam 86 godina. Tu sam stanovao toliko godina, oko 50. I kasnije su isterani ovdje, samo ovog ognjišta su me isterali i strpali u autobuse u Ivanjskoj i preko Banja Luke za Davor. I tada smo onda prišli u Hrvatsku. Tamo smo dočekani i tako smo se snalazili kako je ovaj sin bio tamo u policiji. Pronalazio je gdje ćemo smještaj naći. Bili smo na dva mjesta kao postanari u tuđim kućama, preoslavnim. Kasnije smo to preko te agencije dobili tu kuću sad što je, smo je otplaćivali. I sad ta darovnica je dobijena i sad ja mislim tu da ostanem, ali dok sam živ ja hoću da dolazim na svoje skroz dok mogu dolaziti. A neću se odreći svoga uopšte dok ne budem trebalo mrt. I neću prodat nikada svog. Imam kuću, ali ovo je moj dom i hoću se vratiti. Mi smo tu živjeli i mi se toga nećemo nikad odreći. Ovo je naša kuća rodna i mog oca i mene i naše braće. I da pače, mi smo stambeno zbrinuti u Republici Hrvatskoj, međutim, mi želimo, ako se bude mogućnosti da se ovo obnovi, da se vratimo tu. Sad, apstraktno je očekivati da bude trajni povratak, ali živjet ćemo vremenski koliko i tamo. Pa mi sad imamo nekakav program, zove se OPEK, a nositelj tog programa je Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica u Republici Srpskoj u Banja Luci. Ja sam prije dvije godine kandidirao jedan projekat, znači obnove ove obiteljske kuće i imam informaciju da smo prošli na tom projektu i mislim da bi ova kuća, ako bude sve uredno, bude li sve u redu, znači bude li to se sve posložilo, a sve indicije ukazuju na to da hoće, ova bi kuća trebala tamo do početka jeseni biti vjerovatno pod krovom, nova kuća i mislim da ide sistem ključ u ruke. Jedna kuća tu damo dalje kad budemo išli, vidjet ćete, ona obnovljena prije jednu 5 godina i sad ako bude ova rađena naša, jednu, tri su se još u međuvremenu pojavile. Ako tu napravimo bar 5 kuća, 6 od ovih 13 koji smo imali, onda možemo očekivati električnu energiju. Ako nas bude manje od tih 5 kuća, to su nam jasno i glasno rekli da su to velika sredstva. Mi ne tražimo ništa više što Hrvatska država daje svojim građanima srpske nacionalnosti, ali nismo spremni pristati na ništa manje. Selo Šimići brojilo je više od 1000 duša. Razbacano u više zaselaka, prognano je i opljačkano nakon Bljeska, posebno Oluje. Sada se vratilo i to ne trajno, tek 50 do 60 stanovnika. Da nema crkve i župnika, bilo bi ih i manje. Većina dolazi tek za blagdane, jer obnova još nije odrađena. Thank you.
Evo nje, primila se za bogove, gle. To će biti kruška vrhunska, samo ako je ne bi stoka, ali probat ćemo je ograditi. Mi ovdje sad ništa, definitivno baš ovdje u ovom našem zaselku ništa, ali evo ja sam ove godine dole kod ove kuće gdje smo se našli kod ujaka, sam negdje u proljeće zasijao jednu 500 kvadrata domaćeg kukuruza i sad smo ga prošli vikend došli okopat, nismo ga htjeli špricat, nismo stavljali umjetni džubar, ništa. Vidjet ćemo, ako bude sreće, bit će onda možda domaće, mi smo to rekli, pure ili palente, kako hoćete. Tu smo, pa vidjet ćemo da li će šta od toga doći. Čujte, ovo je dom, ovo je zavičaj, a ono je tamo domovina. Zahvaljujući Bori, Matijevići su se skrasili u Vojišnici kraj Vojnića. Kuće su otkupljene i dograđivane, ali za zemlju još plaćaju najamninu vlasnicima koji su otišli u Srbiju i ne misle se vraćati. Nisam nikad razmišljao o tome da se tamo neću vratiti. Za trajno je apsurdno i apstraktno očekivati povratak za trajno, znači da ostanem živjeti tamo. Ali za mene je predugih 9 godina bilo, recimo, kako nisam otišao od onog dana kad sam otišao u policiju 91. pa sam 99. prvi put otišao i ostao sam zatečen onim što sam vidio. Kuća je ostala, to je moj dom, to je moje rodno mjesto i ja sam se među prvima počeo gore vraćati, krčiti te ruševine, čistiti. Slike koje podsjećaju na rodni kraj, na zavičaj i na drage ljude koji, nažalost, nekih sad i nema. Evo, to je dan kad sam se ja krizmao u Šimićima, neke 80 i ne znam točno koje godine. Evo ja i rođeni brat, sjećanje na dok smo gore živjeli. Drage slike na jedno drago vrijeme, lijepo vrijeme. Nažalost, šta je ostalo sad? Ostale su samo slike, a ono što je ostalo, to ste vidjeli gore i sami. Od kuće sad više nema nike. Ovdje čovjek sam, navikao sam raditi, nisam neradnik, navikao sam raditi, hoću nešto imati. Imam nešto stoke za sebe, 10-15 ovaca, svinje, 2-3 uvijek svake godine imamo kad je vrijeme kolinja. Imamo dva vrta, znači, apsolutno sam protivnik kemije, samo stajski gnoj se izvozi na njivu. Imam 5 sanduka pčele i tako, ima se nešto i meda, nešto za prijatelje, nešto za svoje osobne potrebe. Ali to je tu sad tako kako je, ali čim men dođe nešto u glavu, ja vičem ženi, spremaj stvari, odoh ja na Krnjin. A Krnjin je ono brdo koje ste ispred mene vidjeli gore iznad moje kuće i tamo sam ja svoj na svome i tamo se ja najbolje osjećam.